Zapjevaj i ti. To će biti dan kad to dočekate. Dobro jutro iz Španskog, dobro jutro iz osnovne škole Tituša Brezovačkog. Ovdje se održava jedan vrlo zanimljiv međunarodni festival kuhanja, no taj festival zapravo je samo dio šireg projekta. O čemu se točno radi, ravnateljica škole Mirjana Torer, dobro jutro. Dobro jutro, evo radi se o tome da je naša škola sa još 4 škole iz Poljske, iz Rumunjske, Turske i Italije u Erasmus Plus projektu Zdrava hrana, koja se promovira se zdrava hrana i svakodnevna tjelovježba. Kao projekt je zapravo počelo već prije 2 godine gdje smo ušli u projekt Petica igrom do zdravlja Hrvatskog liječničkog zbora i tada smo počeli raditi na jelovniku škole, voditi brigu da su zdrave namirnice, o kalorijama koje djeca dnevno unose u školskoj kuhinji i eto, danas je to jedno finale, jedan cooking fest. Samo mi recite, jesu li djeca prihvatila tu zdravu hranu? Znamo čemu su djeca inače sklona. Da, pa u početku baš i nisu, no međutim nakon 2 godine jesu. I sve više i više i sami puno znaju, pričaju, čak su se i roditelji uključili i mislim da smo napravili dobar posao i da ćemo to nastaviti i dalje. Hvala vam lijepa, s nama je školska pedagoginja Maja Sokač, dobro jutro, držite konce ovog natjecanja u rukama, o čemu se radi, što se to ovdje danas događa? Pa evo, danas su kod nas zapravo cijeli tjedan gosti iz naših partner škola, tu su i koordinatori i ostali partneri i djeca imaju festival kuhanja, natječu se u najboljem receptu smutija, slastice i isto zdrave užine. Žiri će odlučiti o pobjedniku nakon festivala. Su klinci vježbali? Pa vježbali su za božićno-humanitarni sajam, tu su malo improvizirali, a danas je to za ozbiljno jer imamo cijeli žiri ovdje da vide koji su sastojci, da znaju objasniti djeca sastojke, zašto su zdrave ili ne, a i okus naravno. Hvala lijepo, sad ćemo mi to provjeriti kako njima ide. Sa nama su Petra i Nina, je li tako? Dobro jutro, Petra. Dobro jutro. Što vi to danas ovdje radite? Je li komplicirano, teško? Koje sastojke upotrebljavate? Danas radimo smuti. Upotrijebili smo jabuku, bananu, naranču i mrkvu i onda smo stavili na kraju mlijeka. Koliko treba vremena za jedan dobar smuti? Pa oko 5 minuta. 5 minuta samo? Da, nije teško napraviti. Znači ti to svako jutro? Da. Sigurno? Da, za doručak. A Nina, a ti? Pa isto, da, često. Vodiš računa o tome što jedeš i van škole, vidim u školi brinu o tome, kako je kad nisi u školi? Pa pokušavam je što zdravije i paziti na to što jedem. Pokušavaš, znači nekad se ipak dogodi da ne možeš odoljeti. Pa da, kad nemam baš vremena za pripremiti nešto zdravo i onda... Znači, ova takozvana brza hrana, to je slučajno, a zdrava hrana svaki dan za. Da. Hvala ti lijepo i želim ti uspješno natjecanje. Hvala. Eto, poštovani gledatelji, toliko iz osnovne škole Tituša Brezovačkog u Španskom, ali moram reći na kraju, nemojte da vas ovi divni prizori zavaraju. Nije tako svugdje, ova škola je izvrstan, pozitivan, primjerno. Ima škola u Zagrebu čak, u kojima se obroci osnovcima ukidaju, tako da očito je još mnogo posla pred nama. Lijep pozdrav. Pozdrav i tebi, Krešo. Ima da, ali na sreću nema takvih škola puno i nadamo se da će se i kod njih situacija promijeniti. A sada i ti molim te na posao i napravi si jedan smuti. Mi smo, nažalost, smuti jutros propustili, ali nadam se da ćemo tijekom dana uspjeti napraviti. Popili smo kavu. Da, ako ništa drugo. Slijedi malo promidžbenog programa.